diste ribice. Pripremite se jer će pun mjesec osvitlit tvoj treći sektor. Šta znači da ćeš možda počet čitat misli svojih susjeda i shvatit da im je krivo šta su tvoji prozori čišći od njihovih. Pun mjesec u tvojoj trećoj kući donosi pravu eksploziju energije, a kad kažem eksploziju, mislim na neočekivane promjene koje bi ti mogle promijeniti život u blisko doba, ali na dobar način. Treća kuća se povezuje s tvojim najbližim rođacima, braćom, sestrama, tetama i ujacima, pa i s tvojim susjedima, ali i svim onim online stvarima, društvenim mrežama i tako dalje. Ima tu i nešto za financije kroz ostale tranzite koji plešu od sada pa nadalje, tako da budite spremni. Uran, planet iznenađenja, obožava minjat stvari, tako da možda dođe nešto šta ne očekuješ, ali šta se zapravo počelo razrađivati još u ovoga ljeta. Možda ti baš sad u ovom trenutku dođe prilika koja će ti donijeti neku financijsku korist ili pozitivan razvoj na nekom putovanju ili na internetu. Ko zna, možda će to biti baš ono što se čekalo. A za ljubitelje učenja ili prezentacije, možda ćeš iznenada doći do prilike da učiš ili objavljuješ, prezentiraš nešto novo. Ova prilika se može pojaviti kad se najmanje nadaš. Tvoja sreća može doći od strane člana obitelji. Možda će ti neko poput brata, sestre, pa čak i tate ili strica donijeti nevjerojatno iznenađenje. I ovo neće biti samo zanimljivo, nego nešto što bi moglo pozitivno utjecati na tebe. Ovdje su i Saturn i Neptun, tvoji astrološki saveznici. Oni ti pomažu da realiziraš svoje snove, ali na način koji je realan, a ne samo u tvojim maštarijama. Pronaćeš ravnotežu između fantazije i stvarnosti, a sve to možeš ostvariti kroz sljedećih godinu dana. Nakon toga, Saturn ulazi u fazu potpune podrške tvom uspjehu i stabilnosti. Dakle, pred tobom je još puno dobrih stvari. No čekaj, ima još! Planet bogatstva Venera u Jarcu donosi ti fantastične prilike u tvoj 11. sektor. Stariji brat, prijatelj, neki saveznik, kogod bija, moga bi ti pružiti iznenadnu financijsku priliku ili pomoć. Da li je to veća ili manja svota novaca, ili možda baš ova osoba ima neke financijske dobitke u sljedećim periodima, pa to ima direktan pozitivan utjecaj na tebe, svašta je moguće. Također, Sunce u 11. sektoru naglašava odnose s braćom i sestrama i bliskim osobama. Doći će trenutak kad će ti njihova podrška biti ključna. Šta se tiče putovanja i obrazovanja, ulaganja ili objavljivanja, ili nečeg institucijskog, ili se možda radi o nekoj tvojoj aspiraciji koju imaš, ova energija će biti prisutna u svakom kutku tvog života. Ako se čekala prilika da putuješ, sljedećih par tjedana će biti veća šansa za to. No evo jednog malog podsjetnika za tebe. Ribe, Saturn je zasad još usporen, ali hvata sve veći tempo i onda ulazi u tvoju drugu kuću novca i donosi ti stabilnost koju možeš očekivati u periodu od sada, pa najkasnije kroz godinu dana. Tada ćeš konačno osjetiti olakšanje. Jer ćeš se osloboditi od tog Saturnovog tereta i svi oni osjećaji financijske brige koji su te pratili, bit će prošlost. E sada, ribe, idemo dalje. Dok puni mjesec luduje u tvom trećem sektoru, tu je i energija koja te vodi prema novim iskustvima, ali prema ozbiljnim uvidima u vlastite odnose. Možda ćeš otkriti da tvoja komunikacija s rodbinom, prijateljima ili čak susjedima postaje važnija nego ikad. Da, baš sada bi mogli doći do dubokih, istinitih razgovora koji će oblikovati tvoju budućnost. A možda se i neko od tvojih bližnjih iznenadi tvojim novim pogledima na život i koracima. Jedan od ključnih aspekata ovog tranzita je i mogućnost neočekivanih promjena u tvom svakodnevnom životu. Zbog jakog utjecaja Urana u trećoj kući, možeš se naći u situacijama koje te tjeraju da se potpuno promijeniš, bilo kroz način na koji komuniciraš, bilo kroz tvoje svakodnevne rutine, produktivnost ili okoliš. Da, možda je vrijeme da napustiš stari način razmišljanja ili čak fizički premjestiš dio svog života na neki drugi, neočekivani smjer. Ono što ćeš sigurno primijetiti je kako ti financijska situacija postaje sve stabilnija. Zbog jake energije Venere u Jarcu, koja ti sada prolazi kroz 11. sektor, postoji šansa da iznenada nađeš na financijski izvor,
možda kroz neki neočekivani projekt ili priliku za ulaganje ili financijsku pomoć. Tko zna, možda čak i online svit postane izvor dodatnog prihoda. Još jedan planet koji se povezuje s tvojom financijskom situacijom je Pluton, koji je za sada još u jarcu dok ne uđe u znak vodenjaka i donosi ozbiljne promjene u vezi s dugoročnim financijama, prijateljstvima ili čak timovima, grupicama ljudi kojima pripadaš. Moguće je da ćeš se izložiti velikim financijskim odlukama koje će utjecati na tvoju budućnost. No vjeruj, ove promjene neće biti iznenađujuće ako ih shvatiš kao priliku da stvoriš nešto dugoročno i stabilno. A sad, za ljubavne ribe postoji jedan poseban trenutak. Tvoje astrološke energije sada podrazumijevaju da su mogući novi ljubavni susreti kroz obrazovne, putničke ili online situacije. Ako si već u vezi, postoji mogućnost da ćeš se osjećati još bliže svom partneru kroz zajednička putovanja ili razmjenu ideja i strasti. Ovi trenuci mogu donijeti svježinu, ali i dublje razumijevanje između tebe i tvog partnera. Ako si slobodan ili slobodna, nemoj se iznenaditi ako te neko ko je stranac privuče baš zbog toga što dilite iste interese ili imate sličnu obrazovnu pozadinu. A sada šta se tiče tvog osobnog razvoja? Treći sektor ne samo da vlada komunikacijom, već i učenjem i produktivnosti. Možda si već na putu učenja ili se uključuješ u neki kurs ili program koji ti otvara nove horizonte ili možda se radi o novom načinu produktivnosti, drastičnoj promjeni. Ali s Uranom u igri moglo bi se dogoditi da ćeš ući u nešto potpuno neočekivano. Kada je sama sudbina odlučila da ćeš raditi stvari na najneočekivaniji mogući način. Zanimljivo je i to što ovaj pun mjesec može donijeti i neka neočekivana putovanja, ona koja će te odvesti na mjesta koja nisu samo fizička, već i emocionalna. Moguće je da ćeš putovati u svoj unutarnji svijet, razmišljajući o tome šta želiš postići na dubljoj razini. Možda ćeš se zapitati, koji su moji stvarni ciljevi? Šta želim ostvariti na duge staze? I možda ćeš baš sada otkriti svoju pravu strast ili viziju. I na kraju, iako sve ovo zvuči super uzbudljivo, imaj na umu da će tijekom ovog perioda biti jako važna ravnoteža. Saturn i Neptun ti pomažu u tome. Traži ravnotežu između svojih snova i stvarnosti, a do kraja sljedeće godine bit će ti lakše osloboditi se od težih osjećaja koji su te pratili otkako je Saturn ušao u tvoj znak i usporio napredak. Sada je tvoja prilika da zaroniš u nešto novo i neobično, šta će te inspirirati i motivirati da nastaviš rast. Iako će biti trenutaka kad ćeš morat balansirati između stvarnosti i mašte, znaj da si spreman ili spremna za sve. I eto, draga ribo, dok ti pun mjesec donosi sve te neočekivane prilike, samo zapamti. Nema žurbe. Uz Saturn i Neptun na tvojoj strani možeš polako, korak po korak, ostvariti sve te male i velike planove. Ko zna, možda čak inspiriraš susjede da i oni krenu čistiti svoje prozore. Šaptat se odjavljuje. Idem se pripremit za sve te neočekivane promjene. Ili barem skuhat još jednu kavu. Vidimo se.